Čije sikire su održane je još jedna kudijada, ovoga puta 600 po redu. Prvo su nastupila djeca iz dječje folklorne skupine domaćega kuda Sloga. Tonka, Inga i Sofija prijateljice su koje, kako kažu, u kudu vole biti iz puno razloga. Zato što tamo naučimo svakakve tradicije Sikirevaca, tamo naučimo kako se pleše i kako da pjevamo. I naučimo puno kola, što niko baš nije puno ni znao, i svakakve nove pjesme, nove igrokaze i tako dalje. Zato što je to tradicija i volim, i tamo naučimo isto kola i puno pjevamo. Iako mnoga kulturno-umjetnička društva imaju problem s nedostatkom mladih, u Sikirevcima nije takav slučaj. Mi možemo biti zahvalni, mi imamo većinu mladeži, nešto manje odraslih. Malo je problem dok je akademska godina, većina je studenata, ali evo opet držimo se. Kad možemo, zajedno smo, skupimo se. Tako su naše stvari na nas prenijeli, tako mi moramo dalje prenositi, jer ako želimo sačuvati naš identitet, moramo tako raditi. I Valentina je jedna od onih koja je ljubav prema tradiciji naslijedila od starijih. Zašto se uopće priključila? Zato što se volim spremati u nošnju i tako. Od malena sam se spremala, baka me spremala. Svoje tradicijske običaje došli su pokazati i Gunjevčani. Zadnje 3 godine smo svakog podavljena manifestacije. Nas kud inače postoji već otprilike sa 100 godina. Brojimo oko 50 članova. Evo, uvijek se odazivamo, imamo jako puno nastupa. Znači, pretpostavljam da ove godine će ovo biti sad još 2 nastupa, će biti preko 30 nastupa ove godine cijelo kudu. Thank you.
šestoj Sikirevačkoj filijadi sudjelovao je KUD Ivan Meštrović iz Vrpolja. Večera smo došli kao mješovita pjevačka skupina KUD Ivan Meštrović Vrpolje. Pjevaćemo tri pjesme, bit će i veselih i zanimljivih. Evo, dugo radimo, upravo smo imali jedan nastup u Eko etno kući. Tamo smo bili ipak kao folklor, malo se danas izdogađalo neke druge situacije. Svi znate kakva je situacija i sa sviračima i malo nekih bolesti, ali evo, nadam se da će biti vrlo zanimljive i vesele pjesme s kojima ćemo predstaviti svoje mjesto. No, KUDijada u Sikirevcima nije okupila samo Slavonce, nego i goste iz Zagrebačke županije. Postoji od 1985. godine. Djelujemo evo svih tih još malo pa 40 godina s manjim prekidima. Malo je ratno stanje pridonijelo nekakvoj pauzi, pa nakon toga evo sad prije par godina korona. U početku nas je bilo 100-tinjak, sad nas ima otprilike 30. Svoje tradicijsko umijeće predstavila je muška pjevačka skupina Bečarine iz Đakova. Bečarine, evo, na godinu, ako Bog da, bit će srebrni jubiler, znači 25 godina, ali kako postojimo. Snimili smo do sada 7 CD-ova, imamo i 7 spotova, odnosno da, snimili smo negdje prije i 8 spot. Imamo svojih 50-ak melodija koje izvodimo na potrebi, na kako što je na tim zahtjeva. Ako veze, Maja Luk, ako veze, do početka.
Svi gosti složili su se u jednome. Sikirećani su dobri domaćini. Uvijek nam je bilo drago se družiti sa KUD Sloga Sikirevci. U jako dobrim odnosima smo ostali. Evo, nadam se da će i u buduće biti tako. Oni su bili sad kod nas kad smo imali šokačke susrete u 6. mjesecu. Mi smo komši, uvijek se odazovimo na njihov poziv. A tu su nam je najbliže, najmanji su nam troškovi i prevoza i tako da smo ovdje uvijek odazovimo i lijepo nam je ovdje. Da tako i bude, brine se organizator, domaći KUD Sloga, iz kojega tvrde ništa ne bi bilo moguće bez potpore općine. Naravno, podržavam, mislim, kad udruga, kad hoće raditi, kad se trudi, onda naravno da ćemo mi kao općina podržati, ali ipak to je i slika jedne općine, znači naše udruge. Tako da oni su bez brige, dokle god su aktivni, znači općina podržava 100%. Općina je naš jedini izvor financiranja, da nema općine i da ne sudjeluje općina i ne pokriva nas u puno toga se ne bi ni moglo održati. Svoju tradiciju kudijade planiraju nastaviti, kao i ostale događaje poput izložbe čipke i konjičkih natjecanja, sve u sklopu Sikirevačkih susreta, Dana kulture i tradicije.